Druže Janda, vi ste ovdje glavni. Nisam glavni, ja sam samo stari inženjer. Ma sad ste službeno muzejski primjerak. Bila je 83. Vidi je sad. Tata, ja se Ina je rodila. Ljudi, sretan sam. Svi misli da on Slavište dobio unuku. On Slavište ponovo dobio kćer. Dobrodošao natrag, Slavko! Ne propustite. Novi nastavak dramske serije. Ja imam osjećaj da se meni u životu desilo sve što imam. Ali živ pod zemlju ne mogu. Područje bez signala. U ponedjeljak u 21.05 na Prvom.